Sve vas lijepo pozdravljam. Htio bih se osvrnuti na jučerašnje pregovore sindikata i premijera Andreja Plenkovića. Sindikati su uspjeli i Bogu hvala da su uspjeli da se povećaju plaće, da raste, pošto je inflacija nezabilježena u ovih 30 godina, tako velika inflacija. Ali bih htio ukazati na jednu drugu problematiku gdje nema sindikata, a gdje se radi nepravda ljudima, braniteljima. Sad sam u sabornici rekao ministru financija, tako da ne može reći da nije znao. Invalidnine hrvatskim braniteljima, 50% su smanjene 2000. godine. Do dana današnjega, do 2022. godine, nisu povećane jednu kunu. Da hrvatska javnost zna, 20% hrvatski ratni vojni invalid ima invalidninu 171 kunu. 60% ratni vojni invalid ima 688 kuna mjesečnu invalidninu. 22 godine nitko nije podignuo jednu jedinu kunu invalidninu. Da drugu stvar koju sam rekao ministru financija, to je Jadranka Kosor 2010. godine donijela da se oporezuju sve mirovine veće od 3.500 kuna. Braniteljske mirovine, opet govorim. I što se događa sada? Neki branitelji imali su jako male mirovine. I sad s ovim povećanjima vlade od 4%, 5% u zadnjih godinu dana, oni pređu taj cenzus od 3.500 kuna, koje su te mirovine do 3.500 kuna bile isključene od tih 10%. Sad pređe na 3.520 kuna, automatski se oduzima 10% od takve mirovine. Znači, ti ljudi budu umanjena mirovina za 350 kuna. Sa zakonom, s tim što je to Jadranka Kosor donijela 2010. godine. Tražio sam od ministra da se ta sramotna odluka ukine i da se vrati braniteljima 10% na njihove mirovine koje su krvavo zaslužili. A mislim da će imati potporu, jer vidjeli smo sad ova protekla 2-3 dana kad je bila ukrajinska delegacija u Hrvatskoj, da se premijer kune u hrvatske branitelje, da se predsjednik Sabora Jandroković kune u hrvatske branitelje, kažu da su temelj hrvatskog društva i hrvatske države. Pa gospodo premijeru i predsjedniče Sabora, ako to govorite, onda učinite za ove ljude, vratite im njihovu invalidninu koja je ukinuta prije 22 godine i vratite im njihovih 10% na mirovine koje su oni zaslužili. Danas kad ljudi idu, koji su ostali u sustavu, a ratni vojni su invalidi, kad idu u mirovinu, izračuna im se mirovina, radni staž ako su radili do kraja, i umanjuje im se mirovina za tih 10% iz 2010. godine. To je stvarno sramotno. Svi radnici u Hrvatskoj imaju svoje sindikate. Od državnih službi, javnih službi, školstva, zdravstva, svi imaju svoje sindikate i bore se za njih. Za hrvatske branitelje ne bori se niko. Njihovo resorno ministarstvo je totalno pasivno. Ministar Medved, najveći doseg njegovog mandata je što je otišao u Grubore, to mu je jedino što je zapaženo u tem njegovom mandatu. A hrvatski branitelji najlakše bi mogli ovo ostvariti. Sindikati prijetili su štrajkom i treba štrajkat ako vlada ne ispuni njihove zahtjeve. Ali hrvatski branitelji imaju polugu u Saboru. Pozivam kolegu Đakića, Deura i sve ostale saborske zastupnike iz vladajuće većine koji se kite titulom hrvatskog branitelja, da ne pristanu podići ruku za proračun za 2023. godinu, dok se bar ove dvije stavke koje sam ja sad rekao, rat od invalidnine i 10% od 2010. godine smanjenje mirovina, da ne dignu ruku za proračun. Gdje ćete veći pritisak? Oni ne mogu donijeti proračun, moju ruku neće imati ako to ne naprave. Moju ruku neće imati, evo, na njima je da oni ne dignu ruku za proračun i hrvatski branitelji od 1.1. će imati invalidninu 50% veću i vratit će im se oni 10% mirovine koje im je nepravedno oduzeto.
Može pitanje samo jeste li imali dojam sada kad se tražio stanku da su vas ministar i predsjednik Hrvatskog sabora uopće čuli ono što ste tražili od njih, jer čini mi se da je predsjednik Hrvatskog sabora reagirao samo na to da ste ga prozvali osobno. Ne čuju oni hrvatske branitelje. Vjerujte mi da čuju oni hrvatske branitelje, ne bi ih se 3400 izvršilo suicid i ubilo se. Vjerujte mi, ne čuju ih. I zato se to sve događa. Ta nepravda koja se taloži godinama i da niko se ne zauzme za njih, ima vjerojatno nekih braniteljskih udruga koji razmišljaju ovako kao što sam ja, sad i vide tu nepravdu, ali nažalost oni se ne mogu probiti da bi to negdje rekli. Njihov je jedini domet da pošalju ministarstvu branitelja dopis koji ni ne dođe do ministra Medveda i ako dođe završi u košu za smeće. Jer ministar Medved ima svoje udruge, ima HVIDRA-u, ima predsjednika Đakića koji sjedi kao saborski zastupnik, koji šuti. Ti koji bi mogli nešto reći i učiniti za hrvatske branitelje, oni šute. Jer su na linku HDZ-a, jer su na proračunu ministarstva branitelja da dobiju neke novce za svoje udruge. I tim šefovima udruga njih par, oni šute. Pa šuti na kraju krajeva i generalski zbor. Zašto oni ne dignu glas svoj, ima ih 120, zašto ne dignu glas svoj i kažu pa čekajte, pa nemojte nam to od vojske raditi, pa ti ljudi su krvarili, bili su po Velebitu, bili su po svim bojištima, po cijeloj Hrvatskoj, pa nemojte im to raditi. Zašto i tako, koja je skupina u hrvatskom društvu nije dobila povećanje bilo kakvog svog primanja osobnog od 2000. godine? Evo, nađite mi vi koja je to skupina da nije se povećala, jedna kuna da se nije povećala, a ja vam kažem za hrvatske ratne vojne invalide, od 2000. godine jedna kuna se nije povećala. Jer sam sam ratni vojni invalid i primam invalidninu i ne govorim na pamet, govorim zato što znam. Ne govorim ovo radi sebe, ne govorim radi tisuće ljudi koji jako teško žive i ne mogu si kupiti ogrjev, dobijam mailove svaki dan, ne mogu kupiti drva da prezime, a ljudi su ratni vojni invalidi. Da se krenu u promjenu granica izbornih jedinica vezano uz rezultate popisa stanovništva. Što mislite, hoće li se to dogoditi uskoro? Bojim se da neće. Ne samo da treba promijeniti izborne jedinice, jer su neustavne, davnih dana je Ustavni sud rekao da su neustavne, nego neće se promijeniti ni izborni zakon. Zašto se neće promijeniti? Pa zato što to velikim strankama, a HDZ-u posebno, a i SDP-u to baš ne smeta, ovako stanje kakvo je, oni tu dobijaju svoje glasove koje su već prije izbora zagarantirani da su njihovi. Recite mi kako možemo po popisu stanovništva da imamo 3 miliona i 800 tisuća ljudi, a birača imamo 4 miliona i još nešto. Nešto tu, nešto neštima. Ali vjerojatno ti birači, tu su birači SDSS-a koji ne žive u ovome, to su zadani birači koji prije izbora, oni već imaju malte ne ubačenu listiću kutiju da su njihovi. Prema tome, neće to HDZ napraviti. Ja mislim da domovinski pokret je spreman na promjenu i izbornog zakona i promjenu izbornih jedinica. Ali mislim da to vladajuća većina neće napraviti sigurno. Je li jedan od razloga zašto možda vladajući nisu zainteresirani za usklađenje sa zahtjevom Ustavnog suda? Jer bi onda morali se suočiti i javno i transparentno sa činjenicom da je Slavonija opustila. Točno to. Popis stanovništva je pokazao zapravo izborni rezultat HDZ-a. To je izborni rezultat. 400 tisuća najpotentniji ljudi, mladih ljudi, pošlo nam je po Irskoj, po Njemačkoj, po Austriji, pošli su tražiti sreću u druge države, a Slavonija, Lika, Dalmatinsko zaleđe opustošilo. Danas sam rekao ministru financija kako je moguće da u jednoj državi, mi smo stvarno fenomen, da u jednoj državi proračun iz godine u godinu raste, a broj stanovništva se smanjuje iz godine u godinu sve manje i manje. Kako to da objasnim, na koji način, osim jedinim načinom što HDZ radi, zadužuje ne djecu, nego i onu koji nisu rođena ih zadužuje, posuđujući novac da bi mogli financirati svoj aparat koji zapravo koriste oko izbora i oko tih zadanih glasova koji se zna u startu prije izbora koji su HDZ-ovi glasovi, koji su SDP-ovi glasovi.